što s kupovnicom koja nije za potpunu adaptaciju, ali već pokazuje prve znakove starenja. Vlaga, napuknuće i loš određeni radovi prvi dođu na naplatu. U to se uvjerila i Jela koja nas je pozvala u pomoć jer njena tuš kada neprestano puca. Jelina kupaonica stara je 15 godina. Iako do sada nije imala većih problema, kupaonica je ipak počela pokazivati godine. No najveća joj je mana tuš kada koja puca. Prostorija je zato stalno vlažna pa se javljaju i drugi problemi. Znači ovo je već treća kada koju smo promijenili i svaka je pukla. I znači prilikom tuširanja jednostavno voda izlazi u potocima van. Iako je teško riješiti sve probleme s budžetom od 2000 kuna, naš će tim ipak ovoj kupaonici napraviti facelifting. Prvo valja odabrati dobru tuš kabinu koja neće pucati. Evo na što treba paziti. Da je napravljeno od akrila, a ne od čiste plastike. Da ima ojačanja sa bočne strane, dakle sa samih bočnih strana tuškade, da ima ojačanja koja su obložena sa vlaknima. Znači postoje drvena ojačanja sa vlaknima. I naravno, bitno je izvođač radova koji će to kvalitetno ugraditi. To znači da kada mora biti dobro pričvršćena, podzidana i silikonirana. Dodatno, važno je pričvrstiti kadu metalnim nosačima. Oni će spriječiti da kada klizi, propušta vodu i naposljetku puca. Uz kadu mijenjamo i slavinu, kao i WC dasku. Na kraju dodat ćemo i nekoliko detalja da kupaonica zasija u punom sjaju. Super mi je, sviđa mi se, iako su to male promjene, ali za mene su velike jer konačno imam kadu koja ne pušta vodu i konačno se mogu tuširati i da poslije tuširanja imam slom živaca jer moram kupiti 3 sata vodu i sad prezadovoljna sam.